Evo, dakle, opera Šuma Striborova Ivana Josipa Skendera nastala je kao rezultat suradnje Hrvatskog narodnog kazališta Ivana Plemenitog Zajca u Rijeci i Muzičkog bijenala u Zagrebu. Muzički bijenal u Zagrebu slavi svoju 50. obljetnicu postojanja, a od procesa koji je stvoren u tandemu Šipuš i Zurovac, pokazala se, ta suradnja se pokazala interesantnom i zanimljivom. Tako nam se činilo da u ovoj godini, u ovoj obljetničkoj godini možemo načiniti upravo jednu zanimljivu koprodukciju koja će tematizirati, kojom će literarna tema biti jedna od zacijelo najinteresantnijih bajki, pripovjedaka Ivane Brlić-Mažuranić i uopće hrvatske književnosti. I da to sve bude u spoju sa jednim, sa u stvari ove godine najmlađim skladateljem jednog velikog dijela na bijenalu. Isto tako postoji kontinuitet igranja opera za djecu u našem kazalištu već 4 godine nakon Pčelice Maje. Učinilo nam se da će biti interesantno da nastavimo repertuar za djecu, omladinu pa i odrasle upravo ovakvim jednim dijelom. Sama Ivana Brlić-Mažuranić, izuzetno njezine bajke možemo iščitavati u vrlo dubokom kontekstu, jel? Mitološkom, psihoanalitičkom, naravno narativnom. Ono što smo htjeli, htjeli smo sačuvati sve one slojeve koje takva jedna bajka ima. Zatim smo htjeli ispričati tu priču, ali na jedan naš teatarski način, na jedan način povišenosti, ponekad groteske, ironije prema nekim situacijama, da bi se kroz glazbu ponovno otkrila neka ljudska stanja i emocije. Ono što mi se čini da je interesantno što smo svi zajedno radili, dakle, i Juraj Žigman koji je prvi puta kao kostimograf nastupao u kazalištu i Dalibor Laginja kojem je ovo već negdje i stota scenografija, dakle i ja na čelu sa majstrom Nadom Matošević i skladateljem Ivanom Josipom Skenderom zajednički smo putem scenarija koji sam napisao smo išli stvarati djelo. Dakle, glazba jest najvažnija, ali je jedna od komponenti. Pisano je za glasove, dakle za ljude iz našeg ansambla, mišljeno je iz njih, likovno je mišljeno iz njih, iz glazbe se i priče se izvlačila likovnost, ali naprotiv, i ta likovnost je nekako sva i te glumačke komponente ostavljali su i ostavljaju traga i na glazbenoj izvedbi. Evo ga, i u očekivanju smo uspješne premijere. Dakle, u predstavi Šuma Striborova igram snahu, Guju. Ona je personifikacija zla i iz prve moram priznati da nisam bila oduševljena s podjelom. Međutim, kako je vrijeme odmicalo, shvatila sam da taj lik treba igrati tako da budem koncentrirana na to da ipak pričam jednu priču i da se igram. I tako sam, evo, svoj lik koncipirala da se zabavljam na sceni, da igram takav lik i da je, evo, da je to, jel? U svakom slučaju, iz prve mi je bilo, dosta mi je predstavljalo to problem i scenski i tako, jel, cijela ta igra na sceni, cijela ta onomatopeja tih siktanja, mumljanja, svega na sceni je dosta komplicirana i tako, i ples, i ipak je taj kostim ogroman koji treba donijeti na scenu, pa svi ti detalji tehnički koji se trebaju izvježbati, to su neki problemi tehnički koje je trebalo stvarno napraviti, međutim, evo, s vremenom smo uspjeli to nekako složiti da bude lik baš kako treba i evo, nadam se da će se svidjeti djeci i odraslima. Htjela sam samo još reći da mi je jako drago da Jura Žigman radi kostime. Ovo je prvi put da on radi kostime i meni je prvi put da nosim njegove modele i evo, to me jako veseli. Pa evo, mogu reći da mi je ovo prvi put u životu da radim kostime, opće, ono, baš za nešto tako, znači za predstavu, za kazalište, i mogu reći da je ovo odlično iskustvo, znači odmah od onoga što sam radio do sada, znači ipak suradnja sa ljudima koji su isto tako umjetnici
i ljudi koji te mogu inspirirati, nadograditi te mogu, znači totalno kreativan posao, što je različito, na primjer, od mode gdje si ti, pogotovo u Hrvatskoj, sam. Znači sam si nekako svoj majstor u cijeloj toj priči, a ovdje si ipak dio tima, dio neke priče i to je fantastično, pogotovo kad radiš već ono 6 sezona modu, onda ti treba odmah kada se makneš od svega toga da počneš raditi nešto drukčije i novo. Inače, Šuma Striborova sama po sebi je užasno zanimljiva zato što ti dopušta da sam stvoriš svoju Šumu Striborovu, bez obzira što je u dijelu jako dobro navedeno kako ko treba izgledati, ali uvijek sam možeš izmisliti svoj lik, Guju, majku, bilo koga, sam ga osmisliš i to mi je bilo nekako i vodilja da sam to stvorim, da se ne vratim na one slikovnice, da se ne vratim na lutkarske predstave, na bilo šta je bilo prije Šuma Striborova, tako da mogu imati neku slobodu, a onda sa scenografom, redateljem, glazbom, to mi je jedina inspiracija bila nekako, ta komunikacija sa drugim ljudima. Istovremeno se nekako inspiriraš i gradiš svoju Šumu Striborovu, vizualno.